Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ćemo govoriti o jednoj popularnoj igri koja ipak možda ne spada u kasino igre, ali je igrači jako vole. Iz naslova ste mogli primijetiti da se radi o bingu, a igra je to koja, osim što ima neke sjajne dobitke, može biti jako zabavna zbog svojih značajki. U svijetu razlikujemo velik broj bingo izvlačenja, ali neka univerzalna pravila postoje u svakom od njih. Glavno od tih pravila je da bingo listić treba imati 15 brojeva podijeljenih u 3 reda, a u svakom redu je po 5 brojeva. Ti brojevi su u vrijednostima od 1 do 90 jer se bingo brojevi izvlače upravo iz fonda od 90 brojeva. Igrač u bingu može ostvariti dobitak na 3 načina. To je ostvarivanjem dobitka u jednom redu, 2 reda ili dobivanjem glavne nagrade. Ako prilikom izvlačenja igrač dobije svih 5 brojeva iz jednog reda na svom listiću, osvojit će i dobitak namijenjen onima koji su to postigli. Isto vrijedi ako se nađe u situaciji da su izvučeni brojevi popunili 2 reda s listića, a dobitak će također biti veći nego za jedan popunjeni red. I konačno, ako svi brojevi s njegovog listića budu izvučeni, osvojit će glavnu nagradu. Igrači imaju priliku popuniti 1 ili 2 reda sve dok netko ne dobije bingo. Tada izvlačenje prestaje i dobici se isplaćuju sretnim igračima. Danas online postoji puno različitih i novijih verzija binga koje mogu imati različita pravila kao primjerice manji fond brojeva koji se izvlače i slično, ali uglavnom neće biti toliko neshvatljiva da ih nećete moći zaigrati. Odaberite stoga bingo koji vam najviše odgovara i zabavite se, a pritom ako vam se posreći dođite i do nekih lijepih dobitaka. Ako dosad niste, nadam se da ste sada naučili nešto novo o bingu i da ćete se pretplatiti na naš kanal ako želite i dalje gledati ovakve i slične sadržaje vezane uz kasino. Za sad bi to bilo to, a vama želim puno sreće u igranju i podsjećam vas da igrate odgovorno.